Evo, čuli ste, drage naše curice, ni manekenkama ne budite oprezni. A mi s manekenki krećemo na formule, to je taj svijet. Brz, hladan i okrutan. Prvi hrvatski, a k tome još i studentski bolid, zove se Kuna, a Kuna ima i mlađeg brata, Risa. Jednog dana Miro, student strojarstva, surfao je po internetu i naišao na natječaj za konstrukciju bolida. Ubrzo je tu svoju ideju podijelio sa kolegama, voljnim sudjelovati u projektu. Prošle godine na projektu je sudjelovalo 15 studenata, a ove godine smo prošireni sa 10-ak novih mladih nada. Ima nas sa više fakulteta jer je to u sklopu cijelog sveučilišta, a ne samo jednog fakulteta, jer se i u Engleskoj natječu, znači, sveučilišta iz raznih zemalja, od Japana, Iraka, Irana, Slovenije i tako dalje. I tako kad se strojarske ruke slože, sve se može. Nastao je bolid Kuna, s kojim je ekipa otišla na natjecanje u Englesku. Pa prošle godine smo se prvi put pojavili na natjecanju kao, znači, novi tim sa potpuno novim bolidom. Pojavili smo se među, znači, novim timovima. Od 60 timova sve ukupno, znači 60 bolida sve ukupno, bili smo 35 ukupno. S tim da smo bili jedni od rijetkih, znači jedni od 25 timova koji su prošli sve elemente natjecanja. Ove godine natjecanje se odvijao u Silverstonu na stazi Formule 1, što će biti jako zanimljivo. Sastavni dijelovi bolida, pa očito kotači, sjedalo za vozača, upravljački mehanizam, kočnice da se bolid može zaustaviti, motor, mjenjač, diferencijal, odnosno prijenos na kotače i naravno 4 kotača, to smo već rekli. Mi smo imali bolid, morali smo ga prilagoditi vozačima od nekakvih 1,70 do 1,85 m, tako da je bilo malo različitije, ali u principu potpuno je podesivo sve i poprilično je usko, nije onakav komotluk kao recimo u automobilu, više je onako kao u Formuli 1 da je sve saliveno, jer se traži da bolid bude što manji, što lakši i da vozač unutra ima onoliko mjesta, čak i onaj minimum kojemu je potreban da može voziti, ali komotno, da nije inkomodiran bilo kojim dijelom bolida. Ove godine cure i dečki su još bolje pripremljeni, jer s novim bolidom kojeg su nazvali Ris. Kako mu ime i kaže, bit će brži i jači od Kune, u što se i sami možete uvjeriti 6. srpnja ispred Nacionalne knjižnice. Pa mi ove godine očekujemo bolje rezultate od prošle godine i očekujemo također, znači, to je misija da se završi kompletno natjecanje, znači da bolid izdrži sve, jer je poprilično naporno i za automobil i za natjecatelje, jer zadnja utrka traje 22 km, znači to je 11 km, svaki vozač vozi se 2 vozača i traje otprilike pola sata. Prvi prošle godine je bio tim Toronto iz Kanade, a ove godine grad konkurira jako visoko i mogu biti. Bolid kao takav ne bi baš bio spreman za gradsku vožnju zato što je poprilično nizak, pa bi grebali po raznim šahtovima. Mislim da se ni prometna policija ne bi baš s tim složila. Nije homologiran za cestu i radi se isključivo, znači, za natjecanje Formula 1.